Dobroveče, poštovani slušaoci, i večeras nastavljamo sa našim putovanjem u prošlost. Gospodin Majkl Blagoje Radenković iz Sjedinjenih Američkih Država nam se javlja. On je u vreme Drugog svjetskog rata bio dečak iz Trnske ulice na Vračaru i sa nama deli svoja sećanja na svakodnevni život tokom okupacije koja je počela 1941. godine. Za nas istoričare je svakako jedan od najboljih filmova, a smatra se i našim prvim srpskim filmom, snimljen je tokom okupacije, Nevinost bez zaštite. Iako smo naravno i ranije i pre toga i snimali i druge filmove, ovaj film se smatra kultnim, a tu je i glavni glumac Aleksić, koga je gospodin Radenković imao prilike da upozna. Dobroveče i poštovanje, gospodine Radenkoviću, hvala vam što ćete i večeras našim slušaocima dočarati život u Beogradu tokom Drugog svjetskog rata. Dobro večer, milo mi je da možemo ponovo da popričamo malo. Tema, kako ste najavili, je Aleksić. Aleksić je bio veoma popularan za vreme Drugog svjetskog rata kao strongman. Pre nego što je napravio taj film, on je dolazio i davao svoje performances na Kalenićevoj pijaci. Ja se sećam da smo dolazili tu i staro i mlado i muško i žensko da vidimo Aleksića. Bila je neka žica razvučena i on je na toj žici nešto pravio svoje performance i uvek je bio bez košulje, tako da je pokazivao svoje mišiće i tako, koji su bili impresivni u svakom slučaju. E onda tu je dolazilo da pokazuje, sjećam se nešto je radio sa lancima i onda uvežu ga u lance i onda on se tu muči i da li ti lanci pucaju. I on prekida te lance i on počinje jedno pljeskanje i tapte kako je to jak čovek i kako to radi. A onda njegovi saradnici kreću okolo i nose šešir u ruci i onda ljudi meću onaj šešir koliko ko može da da prilog za Aleksića koji je to radio. U to vreme je on napravio i taj film. I taj film je bio veoma popularan. Bili su svi ponosni na film, a naročito su bili ponosni da je to prvi srpski film. I da je to baš Aleksić koji to radio, je bio popularan, mnogo su ga voleli. Ne znam šta mu je bilo posle rata, kad su došli Brozovci na vlast, ali za u to vreme zabavljaju narod koliko je mogu i umeo. U isto vreme umetnici su bili na ulici kao i svi mi ostali. Svi smo bili gladni, niko nije imao dovoljno za hranu, snalazili smo se kako je ko znao i umeo da bi preživjeli taj period. Sjećam se da su bile putujuće pozorišne trupe i sjećam se da je Ovdje kod studentskog parka, tu je nekada bio, ne znam da li još uvijek tu, studentski dom, tu su dolazili neki umetnici, glumci, i za čas posla naprave jednu binu i popnu se na tu binu i počne predstava na sred ulici. Ljudi staju ili dođu još na početak predstave da vide šta će to da bude. I onda tu gledaju i kada se završi predstava, onda opet šešir u ruci i idu i skupljaju prilog ko će da plati za to što je gledao predstavu. Bilo je takve stvari da recimo neka dramatična scena i sad tu se narod pokupi i gleda tu dramatičnu scenu. Sad je se neka glumica je ležala na bini, na podu, a publika viče okreni se, okreni se, jer odatle dolazi kao kobajagi neka nevolja. Tako da su svi učestvovali u tim predstavama. Nije to bilo... Znam da su te neke glumce, kad su došli Brozovci na vlast, da su te neke glumce oterali u zatvor kao saradnici okupatora. Ako smo mi bili okupatori, onda su oni bili saradnici. Pošto mi nismo bili okupatori, nismo mogli da budu saradnici, ali su ih isterali. Imate, još jedna mi je stvar ostala u pamćenju. Tramvaji su radili. U tramvaju je bio kondukter. Kondukter je držao oko vrata njegovu torbu i iz te torbe je vadio karte koje je prodavao putnicima. Vi uđete u tramvaj i onda kupite kartu dokle idete. I onda on da tu kartu i ako dođe neka kontrola da ste platili kartu ili niste, vi imate kartu. Sada, kada izlazite iz tramvaja, vi tu istu kartu koju ste kupili, vi date kondukteru nazad. Kondukter je uglavi nazad u svoju knjižicu i prodaje ponovo i metne pare u džep. I svi smo to znali šta se radi i svi smo učestvovali u tome. Jer ti kondukteri koji su to radili, oni su jedva mogli da prežive. Nisu mogli da kupe hranu za ono što su zarađivali. Tako da bi razumeli o čemu se ovde sve radi, morate da shvatite sredinu, vreme i događaje iz tog doba. To je bio jedan period, u pitanju su bili životi da ostanemo živi. Svi smo bili gladni i žedni i jedva smo preživljavali. Posle su nam Brozovci prozvali se saradnike okupatora. Vas interesuje još nešto? Svakako u sad, juče smo govorili o tim nekim strašnim i potresnim događajima. Kao što znamo, u Beogradu su bili Nemci oformili logore. Da li vi znate neke ljude koji su odvedeni u te logore i uopšte koliko se među, da kažem, stanovništvom pričalo o tim logorima i koliko se znalo šta se događa? Imali smo te sve strašne represalije, streljanja, koliko se o tome pričalo i šta ste vi imali prilike da vidite i da čujete? Pa znate, to je bilo nightmare da ti logori, naročito logori na Banjici. Tu su prvo, kada su Nemci došli, tu su prvo zatvoreni četnici. Dok su partizani ili Brozovci u to vreme bili saradnici sa Nemcima. Oni su, Brozovci su tada došli pred rat nastat, jer kad je se završila španska revolucija, rat u Španiji, Francuzi su ih uzeli u Francusku i onda su ih vratili gde su Nemci bili. Ti logori su bili zloglasni. To se znalo da ako uletiš na Banjicu, vrlo teško ćeš da izvučeš napad odatle. Ti logori nisu bili samo za Jevreje, to su bili za Srbe naročito, a bilo i za Jevreje. Ostalo mi u sećanju, recimo kako pričamo o Jevrejima, ostalo mi u sećanju naš komšiluk, u našem komšiluku u Trnskoj ulici, u Trnska 3A, stanovali su neki Jevreji. Sada vam objasnim kako je to. Mi nismo ni znali da su oni Jevreji. Su bili Srbi. To su s nama isto kao svaka drugi. Tek kada su došli Nemci, oni su shvatili da su to Jevreji. I ja jedan dan izađem na ulicu i vidim pred Trnskom 3A nekih nemačkih kamioni sa Nemcima. I iz zgrade izvode tu jednu porodicu koja je tu stanovala i koje su oni Nemci pronašli da su Jevreji i trpaju ih u kamione unutra. I onda odoče kamioni, mi stali pa se čudimo šta je ovo kuća ovo. I ovi stari ljudi kažu pa eto vidiš, našli se tu Jevreji i sada ih vode u koncentracioni logor. To sam gledao kada su to radili. Neverovatno osjećanje kad gledate komšiju kako ga trpaju u kamion, a već smo znali šta su koncentracioni logori. Dakle, tu imamo i te priče da su i prvi kamioni, dušegupke, zapravo to su pokretne gasne komore, da su upravo to Nemci isprobavali ovde na teritoriji naše okupirane zemlje. A kada su u pitanju streljanja koja su bila u Kragujevcu, zapravo i u svim gradovima, odnosno u svim većim gradovima, šta možete da nam kažete vezano za te događaje? Da li ste imali priliku da posetite, na primer, Kragujevac tokom Drugog svetskog rata i da li se o tome pričalo? Tokom Drugog svjetskog rata šta se desilo u Kragujevcu, to je nešto što nikad ne može da se oprosti onima koji su tu učestvovali u tom pogubljenju te dece. I opet moram da vas podsjetim da su tu učestvovali i ljotićevci. Zanimljiva priča o tome je tek posle Drugog svjetskog rata. Ti ljotićevci su kooperirali sa Nemcima i izvodili su tu decu i profesore i streljani. Komandant ljotićevskih trupa tu koji je bio i koji je to rodio bio je Marisav Petrović. On je bio osuđen kod svih našeg sveta kao izdajnik i tako dalje. Ali zanimljivo je ovo, kad se završio Drugi svjetski rat i kad sam ja napustio Jugoslaviju, ja sam jedno vreme bio u Minhenu. U Minhenu je bila i naša crkva. Crkva je bila u jednoj zgradi gdje su stanovi bili i jedan od tih stanova je bio prekrenut za crkvu. I tu su dobile službe i tako dalje. I ja sam redovno, kad sam tu bio, redovno sam išao na službi u tu crkvu. Jednog dana ja na službi i dolazi jedan čovek i klekne na kolena, na vratima i Boudan, onaj kolima, hodimo po crkvi i ljubi sve ikone i sve šta. Ja gledam, ko je ovo? Ko je ovako, to naši narod tako ne radi. I onda mi kaže, to je Marisav Petrović. To je taj koji je upropastio tu decu u Kragujevcu i koji je posle sa Nemcima kao Ljotićevac izašao iz zemlje i okraje grehove Boulja po crkvi. Ja pogledam, samo mi što mi nije došlo da ga pljunem i izađem iz crkve, još nikad nisam u tu crkvu ušao unutra. Koliko su ti događaji ostavljali traga na naš narod i kako se naš narod, da li je to uplašilo naš narod, da li je ubijalo snagu za otporom? Znate šta, što su više pritiskali, više se odskakali. Što su više pritiskali, sve smo gori bili što se tiče Nemaca. Evo ja ću sad da vam ispričam jednu drugu priču koja se meni lično desila. U Beogradu, ne mogu tačno kažem koje godine bilo, 42, 43 i tako nešto. I ja sam nisam volao matematiku i uzimao sam privatne časove matematike. I ta profesorka koja me je podučavala matematiku, živjeli su u delu grada gde se moralo da se prođe kroz Kraljice Natalije i onda da se uđe u taj deo Beograda. I ja sam tuda prolazio, a u Kraljici Natalije bila je ženska gimnazija koju su Nemci rekvirirali i napravili od toga svoju kasarnu. Sad ovo će bude malo duže, jer ovdje ću da uključim još neke druge elemente. I ja sam išao kod te profesorke tamo, a njena rođena sestra te profesorke bila je moja razredni starešina u trećoj muškoj gimnaziji, kad sam bio valjda sad tamo počeo da idem u to školu. Ona se zvala Bosiljka Đorđević, popularno Coca. Je bila veoma lepa žena. Ja sam odlazio tamo i uvijek sam, kad sam išao, nosio sam đačku torbu na leđima. I jednog dana ja tako idem i pre nego što sam krenuo na čas, oni su četnička organizacija tu, doneli su mi i metli u đačku torbu pištolj, revolver. Jer, kaže, ovo moraš da preneseš dole do dela grada, da ideš u školu, da uzimaš časove matematike. Bilo, ništa, onaj pištolj, revolver u torbi i ja pešice idem dole. I ponesem zabavnik tri ugursuza. I sada da bi skratio vreme nekako, nešto ja ne obraćam pažnju, znajući da mi je pištolj. Ja idem i čitam one tri ugursuza. I prolazim pored te bivše ženske gimnazije gde su sada nemački kasar. I kako onako idem bantavo, ja udarim u čoveka. Dignem glavu, kad ja vidim, ja se zaustavio me, udario sam u njega, ne gledajući da idem, nemački stražar. Šlem na glavi, drži ono potkovicu oko vrata i čuva čovjek stražu. Ja pretrnu. I on dođe i uzme mi onaj zabavnik. I počne da čita, ne može da pročita, vidi slike samo. I počne da gleda u ono i počne da se smeje. On se sme, počnem i ja da se sme. I on ništa uze, vrati mi onaj zabavnik i kaže raus, raus. Tako da sam prošao, Bog me se čuvao. Sutra dan objavljuju da je neki iz specijalne policije ubijen u tom delu grada sutra dan. Tako da, ja ne znam šta se dešavalo posle toga, ja sam ostavio na određeno mesto taj pištolj, očigledno je taj pištolj bio upotrebljen. Hoću s time da vam kažem da u Beogradu u to vreme postojala je jaka organizacija Jugoslovenske vojske otadžbine. To je bilo sve povezano i ilegalno se tu radilo, sve se tu nije bilo. Narod nije hteo da ima nikakve veze sa Švabama. Mrzili smo ih za Boga. Posle kad sam bio u američkoj vojci u okupaciji, kao okupator u Nemačkoj, sve sam iskalio na njih. Nikakva tu saradnja nije bila sa Švabom. Ona ne dolazio sam. Eto, da jedan detalj. Hvala vam na ovom večerašnjem svedočanstvu i verujem da smo naše slušaoce sada još više zainteresovali da čujemo u narednim emisijama o tome kako je izgledao vaš život posle Drugog svetskog rata, šta ste radili i gde ste bili. I iz tog razloga pozivam naše slušaoce da nas i dalje prate i da čuju, a bit će i tekako mnogo toga zanimljivog da se čuje. Gospodine Radenkoviću, hvala vam.